Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Govori Darko Mejaški, svećenik Hrvatske starokatoličke crkve u Zagrebu. Sve što je dobro i plemenito dolazi od Božjeg duha koji proniče ovaj svijet i sve koji žive u njemu. On djeluje i bira načine kako da nas potakne na još veću dobrotu i svjedočenje ljubavi u svijetu. Tako i ova istinita zgoda iz života jedne mlade žene govori da Božji duh zaista nadahnjuje svakog čovjeka tko je otvoren za njegove poticaje. Žena iz ove zgode svjedoči kako je u njenu trgovinu često dolazio dječak s ulice moleći je za pokoj novčić kako bi kupio nešto hrane. Ona mu je često pomagala. Jednog dana bila sam loše volje i opterećena nekim problemima i rekla sam dječaku povišenim glasom da ni ja danas nisam ništa jela te da iziđe van iz trgovine. On me poslušao i bez riječi je izišao van. Nije prošlo puno vremena, dječak se vratio noseći jedno pecivo zamotano u papir podijeljeno na pola. Evo pola meni, pola tebi, izvoli, rekao je dječak. Kad sam to vidjela, osjetila sam takvo nadahnuće da sam dječaku odmah rekla uzmi što god želiš iz trgovine. Ova i slična iskustva raznih kršćana potiču nas da se otvorimo poticajima Duha Svetoga. To su činili i prvi kršćani, počevši od apostola pa nadalje. Sjetimo se samo događaja izbora apostola Matije među 11 apostola o kojem govore djela apostolska. Apostoli su kroz molitvu zazvali Duha Svetoga i bacili kocke koje su pale na Matiju. To nam pokazuje kako Duh Boži ili Duh Sveti djeluje tamo gdje hoće, tamo gdje su mu ljudi otvoreni. Ono što je apostolima bio Isus dok je fizički bio među njima, to je Duh Sveti nama kršćanima danas. On ima glavnu ulogu u duhovnom vodstvu svakog kršćanina. Zato nam ne preostaje drugo nego osluškivati šapat Duha Svetoga u našim životima i moliti se da ga čujemo. Ako budemo ustrajni, čućemo njegov šapat, nekad ranim jutrom, nekad usred noći. Nemojmo zaboraviti, on je hrabrio prestrašene apostole. Ohrabrit će i nas u našim strahovima. Nadahnjivao je biblijske pisce u raznim, na prvi pogled, neizlaznim situacijama. Nadahnjivat će i nas ako ga zazovemo.